Sve se više spominje raspisivanje općih izbora, a i vremena je sve manje za pregovore i dogovore, iako vrijeme nije problem da političke volje ima. Koje su karte na raspolaganju? Hrvatskim političkim predstavnicima u Bosni i Hercegovini je da donesu odluku. Hoće li iskoristiti sve institucionalne mehanizme koje im stoje na raspolaganju, da onemoguće održavanje izbora u ovom praktično nezakonitom stanju našeg izbornog zakona, njegov deo nedostaje. Također, direktno je ugrožena mogućnost legitimnog predstavljanja hrvatskog naroda u za to namijenjenim organima vlasti. Sitarski ističe kako Hrvati imaju dva mehanizma kako bi spriječili izbore. Prvi je opstruiranje odluke o financiranju izbora na svim razinama vlasti, a drugi je imenovanje biračkih odbora. Gradske izborne komisije u jedinicama lokalne samouprave u kojima hrvatske stranke vrše vlast, ukoliko ne bi imenovale članove biračkih odbora, onda bi zaista moralo se nalazi nekakvo rješenje slično onoj Inckovoj formuli da je 5/3 od 18. Od 17, dakle morala bi neka vrsta praktično desanta na pojedina biračka mesta članova biračkih odbora iz nekih potpuno drugih lokalnih samouprava ili čak drugih županija da se vrši, što bi direktno pogodilo i teško bi pogodilo sam legitimitet izbora i u smislu njegovog efikasnosti njihovog sprovođenja, ali i u smislu legitimiteta tog i takvog rezultata. Koji su potezi Hrvatskog narodnog sabora još uvijek nije poznato, ali su poznate realne opcije prema sadašnjem izbornom zakonu. Odgađanja izbora bez izmjena izbornog zakona u ovome momentu nema, ali zakon predviđa, sam izborni zakon predviđa mogućnost da se nakon raspisivanja izbora mogu odgoditi izbori za određeni period. Ja ću podsjetiti da se tako nešto dogodilo i na prošlim lokalnim izborima kada su izbori za Mostar odgođeni, jer je trebalo da dođe do izmjena, odnosno do usvajanja izmjena izbornog zakona i oni su održani nešto kasnije. Dio sarajevskih stranaka uputio je u parlamentarnu proceduru prijedlog izmjena i dopuna izbornog zakona koji se najviše odnosi na integritet izbornog procesa. Međutim, i hrvatska strana zagovara da se određeni tehnički elementi poboljšaju, provedu i prihvate radi učinkovitosti izbora, kazao je Merđo. Međutim, i na pregovorima je rečeno da nije ništa dogovoreno dok nije sve dogovoreno. Dakle, za HNS i hrvatsku stranu je definitivno prioritet da se usvoji izmjene izbornog zakona oko popune Doma naroda federacije, oko predsjedništva itd. I u tom kontekstu ćemo mi vrlo vjerojatno razmisliti o tome da HNS uputi svoju varijantu izmjena i dopuna izbornog zakona u proceduru, tako da, ali kažem, još jednom će se o tome odlučiti, mada imamo većinu toga pripremljeno. Sadašnji izborni zakon BiH predviđa da se opći izbori održavaju svake 4 godine prve nedjelje u listopadu. Središnje izborno povjerenstvo ima obvezu raspisati te izbore najkasnije 150 dana prije njihove provedbe, što znači da to treba učiniti do 4. svibnja. Vjerojatno će izbori biti raspisani, ali realna je opcija i odgoda izbora kako bi se političari dogovorili oko izmjena izbornog zakona koji bi se uskladio s odlukama Ustavnog suda BiH i Europskog suda za ljudska prava.